Zbog čega je most protiv COVID potvrda? Pa dakle, sasvim je sada jasno da su prvo te COVID potvrde uvedene na jedan nezakonit način. Oni ih sad pokušavaju legalizirati, ozakoniti. Upućene su izmjene zakona u proceduru kojima se nastoji dakle, uvesti kazne za dužnosnike koji se ne pridržavaju COVID potvrda. Tu se prvenstveno misli na našeg sinjskog radonačelnika Miru Bulja, pa su čak neki taj zakon nazvali Lex Bulja, ali i na predsjednika Milanovića, odnosno predstojnika njegovog ureda. Tako dakle, da u tom smislu, evo, prvo te COVID potvrde su nezakonite, a drugo, one su diskriminatorne. Dakle, one dijele naše građane, nemaju svi građani pristup institucijama, iako je u zadnjim relevantnim znanstvenim istraživanjima zapravo pokazano da i cijepljeni mogu prenositi virus. Ako već želimo spriječiti širenje virusa, bilo bi dobro zaštititi naše starije imunokompromitirane, testirajući sve u domovima za starije i u zdravstvenim ustanovama, to bi bio nekakav ispravan put. Ali evo, vlada se odlučila na uvođenje ovih COVID potvrda, vrlo vjerojatno kako bi potaknula ljude, odnosno posredno i prisilila na cijepljenje. Mi ne mislimo da je to dobar put jer cijepljenje nije obavezno. Dakle, ne možete nekoga na takav način perfidno prisiljavati na cijepljenje. Evo, zato idemo u ovaj referendum, ali on se ne tiče samo COVID potvrda, on se tiče i e, kompromitiranog stožera koji se za vrijeme ove krize kompromitirao, pa smo imali činjenicu da su proglašavane pobjede nad virusom. Kada je to vladajućima odgovaralo, imali smo izborna slavlja HDZ-a, tada virusa nije bilo, a s druge strane, kada je njima to odgovaralo, tada su mjere bile pretjerano stroge, išlo se određenu represiju prema građanima. Evo, mi na to ne možemo pristati. S nama se slaže i pre jedan veliki dio oporbe dio ustavnih stručnjaka čak i dio sudaca ustavnog suda